Zvijezda nije ljubomorna na ostale zvijezde koje sjaje u blizini. Kap kiše nije zavidna sebi sličnima. List koji je pao na tlo ne prestaje željeti sreću lišću koje se i dalje nalazi na grani. Trn ne kleveće ružu. Iza vela ljubomore krije se strah od gubitka, a iza vela zavisti osjećaj da drugi nepravedno posjeduju nešto što pripada nama. Ljubomora boli, ona ubija ljubav. Izliječiti ljubomoru znači uvidjeti što je ona. Duhovna glad, neznanje o svom pravom identitetu i o cilju života. Krenimo od najpliće razine. Ljudi su ljubomorni kada vide da netko drugi živi na način kako bi oni htjeli ili da posjeduju stvari koje oni žele za sebe. Kao da je urođeno u čovjeku da osjeti ljubomoru i u tome nema ništa fatalno loše ako ona čovjeka potiče na napredak. Tada osoba vlastitim trudom može postići ono što želi u životu. Ovu je vrstu ljubomore svaki pobjednik iskusio barem jednom u životu. No ako osjećaj ljubomore stvara ljutnju, zavist i nervozu u nama, tada nismo samo ljubomorni, već se osjećamo bespomoćno i umanjujemo vlastitu sposobnost da dobijemo nešto što drugi posjeduje. Ljubomora bi nas uništila iznutra kada bismo je zalijevali ljutnjom umjesto trudom. Ljubomora je vrsta osjećaja koji raste ili nestaje. Ako hranimo ljubomoru, ona će nastaviti rasti. Kada počinjemo osjećati kako naša ljubomora prelazi granice, uzmimo trenutak i porazgovarajmo s njom. Možemo doslovno razgovarati s osjećajem ljubomore i potruditi se da nestane. Svi smo mi jedinstveni i apsolutno savršeni. Nemojmo biti ljubomorni na nečiji novac, ljepotu, tijelo ili život. Ako smo ljubomorni na nečiji novac, tada sebi branimo da privučemo novac jer stvaramo negativnu energiju koja svemiru šalje poruku da nemamo dovoljno novca i tako privlačimo upravo ono što osjećamo. Ptica ne zavidi ribi, niti obrnuto. Svi mi imamo jednaku energiju koju možemo iskoristiti za stvaranje vlastitog života. Veliki indijski filozof i učitelj Yogananda kaže: zašto biti ljubomoran? Ako nekome daš svoju ljubav, a ta osoba je ne cijeni i ne želite, ili drugome daje priznanje koje smatraš da tebi pravom pripada, sigurno je da ljubomora neće uspjeti zadržati tu osobu, niti će iscijeliti ranu. Zarobiti nekoga ljubomorom i zahtjevima sigurno te neće dovesti do sreće. Uspješni odnosi mogu rasti samo uz pomoć ljubavi i povjerenja. Ljubav opstaje kada ima poštovanja, svrhe i kada nema posesivnosti. Dakle, što je lijek? Kad god te ljubomora pokuša vezati, snažno reci: slobodan sam od okova ljubomora i straha. Što god treba biti moje, bit će moje. Što god nije moje, puštam. Tada ćeš se osloboditi ljubomore, straha i imat ćeš čudesan život. Ti možeš biti slobodan. Ono što ti treba pripasti, bit će tvoje. A ono što ti nije namijenjeno, i onako ti ne bi donijelo sreću. Ispunjenje leži u stalnom unaprjeđenju sebe, tako da umjesto da ti tražiš druge, oni počnu tražiti tebe. Daj ljubav i prijateljstvo bez očekivanja i zahtijevanja nečeg za uzvrat. Očekivanja će te samo učiniti žrtvom bijede. I dok se trudiš unaprijediti sebe, čini to sam, siguran u svoje vrline i vrijednosti. Ako želiš da ti drugi vjeruju, zapamti, nisu samo riječi
ono što ima efekta, nego i ono što jesi i ono što osjećaš u sebi, ono što je u tvojoj duši. Uvijek se trudi biti anđeo u sebi, što god drugi mislili. Budi iskren, dobar, voli druge, razumi ih. Tko god na tvoje dobročinstvo ne odgovori, ne obaziri se, ne ljuti se, ostani smiran. Čak i kada izgubiš voljenog, bolje je da ga pustiš da on misli da si anđeo, a ne zeleno ljubomorno čudovište. Neka ta osoba ode držeći u mislima tvoju ljubav i ta ljubav će zauvijek ostati u njenom srcu. Poželite sreću i ljubav toj osobi. Pomolite se za nju, za njeno dobro i uspjeh. Dakle, dajte drugima ono što sebi najviše želite. Ako želite ljubav, dajte je. Ako želite da vas poštuju, poštujte druge. Ako želite uspjeh, pomozite drugome da uspije i radujte se tuđem uspjehu. Ono što odašiljete u svijet, to vam se i vraća. Razmišljajte o svom napretku umjesto o manjkavosti. Učite iz vrlina osoba kojima ste sada zavidni. Smatrajte ih svojim učiteljima. Na koncu, ljubomora je duhovna glad. Ne znamo tko smo, a gladni smo. Gladni smo nečega, ali ne znamo što je to čega smo zaista gladni, pa grizemo sve u naokolo, sve i svašta, vrištimo, sudaramo se. Jer ako ne znamo tko smo i odakle dolazimo, kako možemo znati što nam je raditi, gdje tragati, koja je svrha svega postoji ili cilj? Samo znamo da nam nedostaje ljubavi. Ljubavi prema sebi, ljubavi prema drugima, a sva ta glad potječe od nedostatka ljubavi prema Bogu. Ne osjećamo je, izgubili smo je. Hese kaže, što sam bivao stariji, sve manje su me ispunjavala sitna zadovoljstva koja mi je život pružao i sve jasnije sam shvaćao gdje treba tražiti prave izvore radosti i smisla. Naučio sam da biti voljen ne znači ništa, a da je voljeti sve. Ljubav prema Bogu uklanja svu goruću vatru ove ljudske egzistencije, svu ljubomoru, mržnju, požudu, pohlepu, ljutnju, egoizam, ponos. Zamjenjuje te osjećaje s osjećajima radosti, blagostanja, mira, razumijevanja i mudrosti. Pjesma Fleetwood Maca kaže, utapanje u moru ljubavi gdje bi se svatko volio utopiti. To je bhakti, utapanje u božanskoj ljubavi. Vedanta kaže da postoji fina nit čiste ljubavi koja povezuje naša srca s Bogom. Ta nit leži uspavana u srcu od početka kreacije, skrivena pod slojevima patnje i neznanja. Međutim, bez obzira kamo išli i što radili, ta nit, naša božanska povezanost, se nikada ne može prekinuti. Mi u stvari imamo samo Boga. I On nam nedostaje. To je ono što stvara našu najdublju težnju, našu najveću čežnju za ni manje ni više nego ekstazom u jedinstvu s Bogom i svime što postoji zauvijek. Ako vam se svidio ovaj video i želite podržati rad našeg kanala, pretplatite se na kanal i kliknite ikonu zvona kako biste dobili obavijest čim objavimo novi video. Lajkajte video, napišite kratki komentar i podijelite video. Hvala na podršci.